Na blagdan Svisveti neizbježne su velike gužve na glavnom zagrebačkom groblju Mirogoj, a svi oni kojima javni prijevoz ipak nije opcija, moći će koristiti taksi usluge. Stoga je Radio Taksi Zagreb tako ponovno pripremio akciju i omogućio građanima fiksnu cijenu vožnje od centra grada do groblja Mirogoj. Vozit ćemo za 30 kuna i od Trga bana Jelačića na Mirogoj i krematori i natrag u istom smjeru i na istom mjestu. Znači, to je već tradicionalno unazad, pa ne znam, više od 10 godina, 15 godina i svake godine provodimo tu akciju. Međutim, uz to mi dijelimo i bonove, odnosno vaučere, koji su isto vrijednosti 30 kuna i isto se mogu koristiti baš u tom smjeru sa Trga bana Jelačića i natrag. Bonove Radio taksija moći ćete iskoristiti 31. listopada te 1. i 2. studenog. To ćemo dijeliti potrebitima, starijim osobama i onima koji mislimo da teže mogu platiti taksi. Svake godine u zonama groblja na snazi su posebni režimi ograničenja prometa, te je pristup u te zone omogućen samo taksi vozilima, vozilima Zeta, vozilima invalida i onima s posebnom dozvolom. Tako da je starijima, nemoćnima i obiteljima s malom djecom posebno teško doći do groblja. Radio taksi potvrdio nam je fiksnu cijenu vožnje na blagdan Svisvetih, a jedna od tih relacija je od Trga bana Josipa Jelačića do groblja Mirogoj. A što se Ubera tiče, trenutna cijena je od 20 do 34 kune, no svakako trebate očekivati veće cijene jer će i potražnja biti veća. Svakako na sam blagdan provjerite sve opcije i naravno izaberite najpovoljniju. Taksi ćete vjerojatno čekati i duže, pa pripremite i čelične živce.